U Dnevniku razgovaramo s profesoricom doktoricom Gordanom Buljan Flander, ravnateljicom Poliklinike za zaštitu djece grada Zagreba. Dobrodošli. Dobro večer. 30 godina se bavite zaštitom djece. Osim slučaja koji smo sada vidjeli, kakve sve traume djeca proživljavaju u ovakvim situacijama? Ja naravno neću govoriti ni o jednom konkretnom djetetu, ali djeca koja su prisilno odvedena iz obitelji u kojoj žive svakako imaju jednu traumatsku separaciju. Separaciju od sigurne baze, od ljudi koje vole i s kojima se osjećaju sigurno. Posebno ako je ta separacija praćena i zastrašivanjem bilo od koje strane, to je još više dodatna trauma za dijete. Ukoliko su prisutni mediji, ukoliko je prisutno puno ljudi, onda dijete ima još čaj srama, dijete ima još čaj obilježenosti i zato bi zaista bilo važno da roditelji kao odgovorni roditelji pripreme dijete na separaciju, a ne da se to događa prisilno i da dijete se izlaže ovakvim situacijama. Svakodnevno se i kao sudski vještak susrećete s visoko konfliktnim razvodima gdje prečesto nema dogovora, sve, kako kažete, preko leđa djeteta. Koja ponašanja roditelja su u takvim situacijama štetna za dijete? Da, nažalost, puno roditelja se upravo ponaša na način da krše sva prava djeteta na oba roditelja. Dakle, sprječavaju kontakte s drugim roditeljem, s rodbinom po tom roditelju, pokazuju tugu kad dijete ide kod drugog roditelja, govore protiv tog drugog roditelja i rodbine po tom roditelju, traže dijete da biraju strane, izaberi mamu ili izaberi tatu, odbaci onog drugog roditelja, govore djetetu da su oni sretni ako ne ide kod tog drugog roditelja ili to pokazuju izrazom lica. I jedna od najtežih stvari koje rade djeci, to su lažne optužbe za zlostavljanje djeteta, bilo seksualno, bilo fizičko zlostavljanje. I u toj borbi da oni se pokažu da su bolji ljudi, da pokažu da su oni bili u pravu, zaista toliko ne biraju sredstva da vrlo često se radi o emocionalno zlostavljanoj djeci. Roditelji imaju odgovornost, ali imaju ih i institucije. Koja je njihova odgovornost? Pa, roditeljska je odgovornost da nakon razvoda shvate da će oni i dalje ostati mama i tata tom djetetu i da dijete treba oba dva roditelja i da dijete ima pravo na oba dva roditelja, makar i nesavršena. Ukoliko roditelji se ne uspijevaju ponašati na takav način, onda dolaze institucije zdravstva, školstva, sudstva, policije, koji onda svojim mehanizmima trebaju učiniti to da dijete živi s onim roditeljem koji će mu omogućiti oba dva roditelja. Dakle, da dijete može imati oba dva roditelja odmah nakon razvoda, a ne da djetetovo pravo na oba roditelja započne s pravomoćnom sudskom presudom koja može doći nakon 3, 4, 5 ili 6, 7 godina. Hvala vam lijepa na gostovanju. Hvala vama.